Filmski hit Kao na nebu švedskog autora i redatelja Kaja Polaka, čija se kazališna inačica izvodi i u drugim zemljama, na premijeri je vidjela i publika u zagrebačkom kazalištu Gavela. Priča je to o slavnom dirigentu koji doživljava slom i vraća se u rodno mjesto te preobražava amaterski crkveni zbor. Daniel je zahtjevan pa i nasilan, nikad do kraja zadovoljan, njegova je umjetnička ljestvica visoko podignuta. Sva glasba dolazi iznutra! Ako niti ne pokušate doći do toga, iznutra onda zaboravite na glasbu, zaboravite na umjetnost! Kao na nebu višeslojna je priča o malim ljudima i njihovim problemima, propituje predrasude, vjeru, ljubav. Svoj novi kazališni projekt redatelj René Medvešek utemeljio je na glazbi, odnosno glasu kao najpreciznijoj manifestaciji osobe. Nismo svjesni koliko glas otkriva, koliko može pokazivati određene traume ili na neki način naše primisli, zadnje misli, koliko glas može liječiti ili otvarati. Kada se veliki dirigent susretne s malim amaterskim crkvenim zborom, kaže da dolazi samo slušati. Odbija voditi zbor, no polako se ipak uključuje. Počinje učiti kako on vidi glazbu, otkrivajući njihove glasove, ali i njihove osobnosti, jer je to povezano. Dožive tu katarzu, dožive nekakvu promjenu, zapravo izađu iz svojih tih nekih ljuštura, ajmo reći, iz svojih, ono, pretvore se u neke leptire. Bože moj, što je jutro? Gavelinu u glumačkom ansamblu u oslobađajućem pjevanju pridružuju se studenti muzičke akademije, članovi zborova. Želim znati da sam živa, vrijedna svakog dana svog. Snažnim pljeskom predpremjerna je publika nagradila velik trud i iznimno glumačko i pjevačko umijeće.